Nije bilo zajedničke liste zbog Aljana Čovića i Bože Ljubića. Samo zbog te dvojice. Ništa više. Kao izgovor je, ne mogu se dogovoriti gospođa Josipović i Pradara u središnjoj Bosni. Ja sam je osobno rekao, pa gospodo, vi ste predsjednici, vaš statut je puno rigidniji od moga, a i moj to omogućava. Raspustite središnju Bosnu, imenujte povjerenike za dvije minute, idemo napraviti zajedničku listu HNS-a. Ne, netko je sustavno želio izgubiti pozicije izvršne i zakonodavne vlasti u središnjoj Bosni i Posavini. A zašto? Ja ću vam reći svoje uvjerenje nakon svega što sam poslagivao i dana i mjeseci, pa i godina, i nisam došao do drugog nego ovo što ću reći. Netko želi da isturi ono malo Hrvata iz središnje Bosne i Posavine. Netko želi da sutra kad se bude preslagivala, preslagivat će se s nama ili bez nas. Budite uvjereni. Dakle, pa šta vi Hrvati hoćete, pa vidite da vas svakako nema na tom prostoru središnje Bosne i Posavine. To je ona relacija koja ide preko nekih samozvanih vođa jednog i drugog naroda u Bosni i Hercegovini, imaju jataki u Sarajevu, preko gospodina Dodige Čovića. Netko želi da ponovo napravi bilo kakvu Herceg Bosnu, bilo kakvu, pa tamo do pola Neretve u kojim će on svišati i obišati, odlučivati o životu i smrti, odlučivati ko će raditi, ko neće, ko će ovdje biti, ko neće ovdje biti. I tako dalje. Ono što mene veže za ovaj projekat, napose zato što poznajem predsjednika 90-ke danas, jeste ono što mi imamo na dvojica i što želimo pranjeti na svakog našeg člana i dužnosnika, a to je iskrenost, povjerenje i neodustajanje od onoga što smo zacrtali. Idemo Bosnu i Hercegovinu uistinu reafirmirati kao dio domovine hrvatskog naroda. Ništa manje nego onaj drugi dio koji se zove Republika Hrvatska. Mi ovdje jednaka prava polažemo kao i onom drugom dijelu. Ovo je nacionalna država hrvatskog naroda kao naš dio, a ovo je drugi dio koji se zove Bosna i Hercegovina. I ovo isto nije slučajno. Kada smo pisali preambulu deklaracije za 5. saziv Hrvatskog narodnog sabora, 3 sata je trajala polemika. Rekao sam gospodinu Čoviću, ovdje piše naša domovina Bosna i Hercegovina. Ne može tako pisati. Nek piše Bosna i Hercegovina zarez kao dio domovine hrvatskog naroda. Kaže, nije važno, pa kad nije važno, onda nek piše tako. 3 sata smo raspravili, prekinuli smo sjednicu, evo koliko je bilo važno. Nadam se da ste uspjeli iz ovih nekoliko sličica koje sam pomenuo iščitati zašto sam danas ovdje i zašto ću ostati uz ovaj projekat dok bude slijedio ono što je gospodin Matija Raguš ovdje kaže. Ali isto tako, nećemo im dopustiti da manipuliraju kao što manipuliraju ovih dana, da se predstavljaju listom Hrvatskog narodnog sabora, jedinom listom Hrvatskog narodnog sabora. Ako je to jedina lista Hrvatskog narodnog sabora i ako je to politika koja će biti ispred Hrvatskog naroda Bosne i Hercegovine, ja uvjeravam da Hrvatskog naroda ovdje neće biti osim onih koji budu spremni spustiti ramena i biti slugu u svojoj kući. Ako što ja ne želim da se moj unučar rodi ni u Vrgorcu, a kamoli u Mihajlu, mi smo druga lista Hrvatskog narodnog sabora, mi smo alternativa Hrvatskom narodu, mi smo šansa Hrvatskom narodu. Ostanimo na ovim temeljnim načelima koje smo proklamirali i danas i ovih dana i onda će uz nas stati i Bog i hrvatski narod. Hvala vam lijepo.